džematu, da se Allahu Dželešanu zahvalimo, da njegovo ime veličamo, da se sjetimo našeg časnog poslanika Muhammeda alejhissalatu vesselam i u tom zadovoljstvu učinili smo jedan mubarek, otvorili smo mekteb u ovom naselju u Vršanima. Mekteb je naša ustanova od prvih dana islama, imamo mekteb. Mektebi su vrlo često bili zasebno, bili su uz džamije, bili su uz medrese. Bosna i Hercegovina je puna mekteba, svaki naš džemat ima mekteb. Ovaj ovdje mekteb na poseban način gledamo. U zahvalnost Allahu Dželešanu, poslije ovog našeg čina pobožnosti, neizmjerno se zahvaljujemo svim našim džematijama, svim ljudima koji su se vratili ovdje na ovo mjesto svojim sjećanjima, koji su obnovili svoja sjećanja i učinili ponovo Vršane živima. Oživjeli su vezu. Posebno se zahvaljujemo potomcima porodica koji su potekle na Vršanima. Po svemu što mi znamo, ovdje su živjeli iznimno čestiti ljudi sa puno pobožnosti, puno dobročinstva, darežljivosti. Tu svoju dobrotu su široko pronijeli. Najviše ova naša tuzlanska naselja i čujemo da su ljudi koji odavde potiču prepoznati po svom duhu, prepoznati su po svom liku, prepoznati su po svojoj spremnosti da čuvaju svoju vjeru, da čuvaju svoj zavičaj, da čuvaju svoju zemlju Bosnu i Hercegovinu. Imamo veliku čast da smo danas otvorili ovaj mekteb, ovu kuću u koju će dolaziti naša djeca. Dolazit će djeca iz mekteba, dolazit će naša omladina. Obnovit ćemo dostojnim programima, ako Bog da, život na ovom mjestu, duhovni život na ovom mjestu, a onda uz duhovni život svakako da je važno da se olakša ljudima koji ovdje žive. Evo je ovaj pristupni put, komunikacija, da imaju sve komunalije. Nadamo se da će u tome sudjelovati i druge naše institucije mimo islamske zajednice, da će to biti jedno sveukupno dobro, ako Bog da. Hvala vam, ste najbolji.